Dragi prijatelji rukometa, dobra vam večer i naravno dobro došli na jedan uistinu poseban, veliki, međunarodni, tradicionalni i jubilarni 25. međunarodni rukometni turnir Makarska 2023. Molim jedan pljesak. Dear friends from a lot of countries of Europe, I welcome you here in Makarska on 25th Jubilee, of course, handball tournament, international handball tournament, Makarska 2023. So I hope you will enjoy staying here, also playing, also making friends, I hope so, and making a lot of very special memories from here in Makarska. So thank you very much for coming here. Sad ćemo ipak na našem hrvatskom još jednom vas sve skupa od srca pozdraviti, poželjeti dobrodošlicu u naš uistinu poseban grad Podnobiokova. 25 godina, evo upravo ovdje u Makarskoj, na tisuće i tisuće rukometašica i rukometaša iz brojnih zemalja i ovdje iz naše blizine, a i nešto dalje iz Europe su bili gosti ovih 25 godina, pronosili u stvari sve ono što sport je. A sport, osim što gradi disciplinu, vjerujem i da gradi veliku ljubav i još veća prijateljstva, koja sad već traju u istinu cijeli niz godina, upravo ovdje sklopljena u Makarskoj. A i turistička zajednica grada, a od prvog dana nas prati naša vjerna i najbolja cvjećarnica, Strelicija. Idemo i za njih jedan pljesak. Evo, dobra večer i dobrodošli. Ovakva velika natjecanja su prilika da stvorite prekrasna prijateljstva koja će trajati cijeli život. Ovakva natjecanja su prilika ne samo da pokažete svoje sportsko umijeće, nego i da se zabavite. U tom tonu želim vam zaista da se u Makarskoj zabavite. I za kraj neću biti dug, nisam tipičan političar. Proglašavam ovo jubilarno 25. turnir otvorenim.